Američki predsjednik Donald Trump izgleda kao rob stoljetne ruske političke policije. On i njegovi MAGA republikanci izgledaju kao papagaji koji recitiraju tekst koji je napisan u Moskvi. U pozadini svega je psihološka manipulacija koju su sovjetski agenti u 20. stoljeću razvili do savršenstva. Neuki Trump je zanemario savjete američkih eksperata i sebe i svoju zemlju stavio u ruke obavještajaca u Moskvi. Ruska politička policija kroz stoljeća bila je instrument vlasti, straha i kontrole, oblikujući tijek ruske povijesti na način kakav je malo koja institucija uspjela ostvariti. Njeni korijeni sežu duboko, sve do 16. stoljeća, kada je Ivan Grozni stvorio posebnu policijsko-vojnu postrojbu pod imenom Opričnici. Ova postrojba, sastavljena od oko 6.000 ljudi obučenih u crno, bila je zadužena za progon svih onih koje je Ivan vidio kao prijetnju svojoj apsolutnoj vlasti. Opričnici su svojim djelovanjem ostavili krvavi trag, osobito u Novgorodu. Tu je čak i Ivan osobno sudjelovao u masovnom pogubljenju 1000 stanovnika Novgoroda. 300 godina kasnije pojavljuje se Ohranka, carska politička policija, koja je svoju moć gradila na sofisticiranim tehnikama infiltracije i špijunaže. Osnovana 1881. godine, Ohranka je bila usmjerena ponajprije protiv radikalnih ljevičara i nije se libila koristiti krajnje nasilne metode. Njeni agenti, često obrazovani i vješti, infiltrirali su se u redove revolucionara, pa čak i preuzimali uredničke pozicije u marksističkim glasilima poput Pravde. Ohranka je organizirala više od 1000 političkih ubojstava protivnika carističkog režima. U ovakvom ozračju progona i špijuniranja stasali su brojni kasniji sovjetski lideri. Najpoznatiji je svakako Josef Stalin, kojeg je čitavoga života pratio vrlo ozbiljan partijski trač kako je bio agent Ohranke. Nakon komunističkog prevrata u listopadu 1917. osnovana je komunistička tajna policija Čeka. Čeka je bila zadužena za progon svih antikomunista i svih takozvanih neprijatelja države u koje su sovjetske vlasti ubrajale bivše plemiće, pripadnike građanstva i svećenike. Osnivač i prvi vođa Čeke bio je poljski komunist Felix Dzeržinski, koji je gonjen svojom boljševičkom vizijom pravde činio puno gore stvari nego caristička policija. Osim ubojstva 100.000 ljudi, agenti Čeke su doslovno pljačkali ruske provincijske gradove, vršeći smaknuća svih dobrostojećih građana koji su proglašeni državnim neprijateljima. Novac koji ukrali od žrtava često je ostajao u džepovima agenata Čeke ili lokalnih komunističkih šefova i policijskih dužnosnika. Godine 1934. stvorena je organizacija NKVD, koja je provodila staljinističke čistke, u kojima je samo tijekom 2 godine smaknula 750.000 ljudi. Tijekom Drugog svjetskog rata postrojbe NKVD-a bile su pozicionirane iza bojišnice i ubijale su sve sovjetske vojnike koji su pokušali pobjeći. Istu stvar danas rade i Putinovi agenti. Nakon Staljinove smrti stvorena je nova organizacija pod imenom KGB, koji je tadanji sovjetski vrh nazvao mačem i štitom komunističke partije. Ova je organizacija imala 20 odjela, od kojih je najvažniji bio onaj za vanjsku obavještajnu djelatnost. KGB je imala stručnjake za psihološku manipulaciju koji su bez problema mogli izmanipulirati mladog i promiskuitetnog Donalda Trumpa koji je dolazio u sovjetsku Moskvu. To najbolje zna ruski predsjednik Vladimir Putin, koji je školovani KGB agent i koji vješto manipulira američkim predsjednikom Donaldom Trumpom. Naime, Donald Trump je u diplomatskom ratu sa skoro čitavim svijetom, osim sa Rusijom. Stoga je vrlo moguće da je Trump sovjetsko-ruski agent spavač. Njegov MAGA pokret je ruska propagandna organizacija koja, zbog neznanja ili zbog Putinovih rubalja, Ameriku uvjerava da je Rusija prihvatljiva i normalna zemlja. Zato su Trump i MAGA protiv Europe, protiv Japana, protiv Južne Koreje i svih drugih američkih saveznika. Oni, da bi pomogli Rusiji i Putinu, žele potjerati stare američke saveznike i tako oslabiti Ameriku. Koliko je to istina svjedoči bivši Trumpov savjetnik John Bolton. Ovaj iskusni profesionalac
javno upozorava na Trumpovo neznanje koje graniči sa izdajom američkih nacionalnih interesa. Suočen sa istinom, Donald Trump protiv Boltona danas priprema montirani politički proces kojim želi ušutkati svaku političku oporbu u Americi. Zato, da bi se razumjelo ludilo Donalda Trumpa i MAGA pokreta, valja svakako pročitati Boltovu knjigu The Room Where It Happened, koje, nažalost, nema u Hrvatskoj. Ova knjiga je važna jer otkriva tajnu pozadinu politike Donalda Trumpa i njegove MAGA sekte, koja je sluga Rusije i neprijatelj Europe. Zato svaka ozbiljna osoba koja drži do sebe mora stalno imati na umu da su Donald Trump i njegova MAGA vlada ili totalne neznalice ili ruski agenti. On ne znaju ili ne žele izaći iz ralja ruskog predsjednika Vladimira Putina i njegove političke policije, koja je još prije 40 godina izmanipulirala promiskuitetnog Donalda Trumpa i koja u stvarnosti vlada današnjom Amerikom.